Danas smo u osnovnoj školi Središće na otvorenju izložbe o Nikoli Koperniku, zaštitniku naše poljske kulturne udruge koja djeluje u Zagrebu. Budući da je veliki astronom naš zaštitnik, uvijek nam je drago da možemo prikazati njegov život i njegovo djelo i drugima, pogotovo učenicima škole, a naišli smo na veliku susretljivost u školi u Središću i možemo se samo zahvaliti na pomoći i na gostoprimstvu ovdje. Pa hvala vama na dolasku. Mi smo kao škola uvijek otvoreni za nekakve suradnje, za nekakve nove projekte, nešto što će nam donijeti nova iskustva, nova saznanja i hvala vam puno što ste ovu izložbu donijeli u našu školu i naše učenike poučili nekim novim stvarima, potaknuli ih možda na razmišljanje o nekim stvarima o kojima do sada uopće nisu razmišljali. Eto, hvala vam puno i hvala puno Kulturnoj poljskoj udruzi Nikola Kopernik. Nadam se da će učenici tim radije pročitati nešto o Koperniku i naučiti novo, što ćemo idući tjedan organizirati i kviz znanja o Nikoli Koperniku uz naravno i nagrade za pobjednike. Pa jako knjižničarka se apsolutno nadam da će nešto pročitati i da će nešto im ostati od svega toga. Hvala vam. Hvala i vama.